čujem? Samo za minut. Igor. Aha, okej. Se čujem? Ne? Treba malo podići. Sada? Da. Dobro večer svima, evo možemo početi sa službenim dijelom večeri. Ja se nadam da se dobro provodite ovdje kod nas u Parku skulptura Dubrova. Nije toliko toplo na sreću, a za one kojima je malo toplije možete se poslužiti pićem, imamo nešto i hrane za vas ovdje večeras. Moje ime je Renata, ja sam predsjednica udruge Mediteranski kiparski simpozij i iznimna mi je čast da smo ovdje svi zajedno se našli u Parku skulptura povodom zatvaranja 43. Mediteranskog kiparskog simpozija, koji je usprkos ovim ljetnim vrućinama protekao u najboljem redu i uspjeli smo točno na vrijeme, kako bi vam danas pokazali skulpture naših autora, sve izvesti i ono što je bilo najkompliciranije i one nekakve izazovne situacije, ali evo, uspjeli smo na vrijeme. Počet ću pozivom autorima da se pridruže ovdje, prije nego što počnemo sa službenim govorom. Eroš Čakić, molim, dođi ovdje. Siniša Majkus i Mirko Zrinščak. Također pozivam i Teu Vičić, umjetničku voditeljicu 43. kiparskog simpozija. Molim jedan pljesak. Sada bih pozvala prve službene govornike, gradonačelnika grada Labina, Valtera Glavačića, da vam se kratko obrati, kao i Irene Franković, načelnicu općine Sveta Nedelja. Deni Krizmanić, molim te, isto dođi. Dobro večer svima. Evo, baš mi je drago da smo se večeras ovdje okupili u ovom lijepom ambijentu, da nas ima toliko, da kao i uvijek svi skupa se ovdje osjećamo lijepo i da najdraže od svega mi je da vidim da se to sve nekako širi. Lani smo bili u amfiteatru, očito je malo mjesta za toliko ljudi. Nadam se da ćemo biti drugo ljeto na onoj prekrasnoj livadi tamo i da će ta priča o MKS-u, odnosno o Parku skulptura Dubrova, i dalje tako ići, iako ja stvarno ne znam više kako bih to opisao, jer pred 3 godine, ako se ne varam, nismo imali niti jednu skulpturu, ako dobro pamtim tako. Onda su me Teja i Renata uvjerili da će biti jedna skulptura, pa sad su 3, odnosno 4, ako dobro brojim. Ne znam, druge godine je 16 po nekoj takvoj logici. Ali dobro, ja ću biti sretan ako bude 8 s vama, jer tu nema nikada kraja, nego tu je uvijek samo je nebo granica i mislim da je to ono najljepše. Puno događaja, puno lijepih stvari nekada na našim prostorima. Nažalost, puno njih se ugasilo, puno njih više ne postoji. Postojala je opasnost velika i realna opasnost da se to desi isto ovdje na Dubrovi i da to bude još jedna priča kako je nekada bilo lijepo, kako je nekada sve funkcioniralo, kako danas više ništa ne funkcionira. Međutim, ove osobe iza mene, ove Teja i Renata su dokazali da kad je neko jako uporan, ali prije svega ima dobru ideju u koju vjeruje, mogu uvijek napraviti više od onoga što je dato u trenutku realno. Sigurno je da zadnjih 2 godine smo svi na neki način žrtve te pandemije i kroz način života, ali i kroz financije, kroz sve drugo skupa. I baš u te 2 godine napraviti ovakav uzlet je stvarno zaslužio jedan veliki pljesak i mislim da moramo svi biti uz njih i da nekako nastave raditi na taj način, jer mislim da je sad ovo izašlo iz okvira. Definitivno, znači imamo i pulskog umjetnika, pomaže nam i grad Pula, koliko znam. Ne znam, druge godine vjerojatno izlazimo iz okvira Istre, ono je poslije međunarodne i to ide, ne znam gdje je tu kraj, ali samo želim da bude ovako slobodno, da bude otvoreno i da svi to na neki način nevezano sa koje su strane, koje su boje, koje su razmišljanja podržavaju, jer je ovo sigurno jedan projekat koji je iznad svakog vremena, iznad svakog prostora i vjerujem da će nas sve skupa naživjeti jer ovo je jedan takav prostor i jedna takva vrijednost koja stvarno nema mjere. Evo, puno vam hvala još jedan svima na dolasku i čestitke autorima, čestitke Deniju koji je isto postao na pola Labenjana svake godine i evo, stvarno molim vam veliki pljesak za sve njih. Hvala. Dragi prijatelji, dragi gosti, dobro večer svima. Evo, uvijek volim
ali me se čuje. Uvijek volim reći da je evo Mediteranski kiparski simpozij predivan park Dubrova, taj da naš Dragulj i općine Sveta Nedelja i grada Labina, u stvari jedno takvo predivno područje koje evo tu prolazi otprilike ta jedna administrativna granica između općine Sveta Nedelja i grada Labina, ali ono što moram reći da ta granica nas itekako spaja. Predivno je vidjeti ovdje toliki broj vas, ali lijepo je doći ovdje i u popodnevnim satima pa i jutarnjim satima i vidjeti kako se na ovome području, ovome predivnome parku odvija konstantno život. Veliko hvala Teji i Renati što su unijele doslovno sebe u podizanje ovoga parka i ono što sam i prije rekla evo u jednom neformalnom razgovoru, nevjerojatna je količina entuzijazma i Renate i Teje da zbilja obogate ovaj park i da je on u odnosu na prije par godina zbilja drugačiji, ljepši je, uređeniji je i zato hvala im na tome. I hvala vama svima koji ste došli. Hvala Valteri i Irene na ovim lijepim riječima. Sada ću pozvati pročelnika za kulturu i zavičajnost Istarske županije Vladimira Torbicu da nam se obrati. Evo, dobro večer svima, buonasera tutti. Ja ću vas pozdraviti naravno u ime istarskog župana, gospodina Borisa Miletića, un saluto in nome del presidente della regione istriana, il signor Boris Miletić. Kako ja svake godine dolazim ovdje, meni sve ovo više liči na labinski Hyde Park i onda uvijek iskoristim priliku da prošećem do kraja Bijele ceste i ove godine sam naletio na skulpturu Ante Rašića koji se zove U očekivanju kiše. Pa kako? Molim? Jesi iščašio nogu? Nisam iščašio nogu, ali evo. Dubrova je nešto posebno. Mi koji ne dolazimo iz Labina, nego iz drugih dijelova Istre, umnogo me zavidimo Labinjanima što ovako nešto imate. Ovako nešto treba cijeniti, ovako nešto treba razvijati i ovako nešto treba oplemenjivati. Najteže je oplemeniti prirodu koja je sama po sebi savršena, a vidimo sa svakim kipom, pa i umjetnika koji su ove godine s nama, da se to uspijeva. Sa mjerom, ali kvalitetno. Naravno, za kraj ja moram, kao i što je protokolarno običaj, obavezno pohvaliti, kao što su svi učinili, Teju Renatu, jer stvarno su duša i tijelo ovoga, ali i preuzeti, ja vjerujem ime svih nas koji se ovdje na neki način službeno bavimo kulturom, obvezu da najzad dugoročno riješimo financiranje Mediteranskog kiparskog simpozija. Tako da zahvaljujem svima vama što ste ovdje, najviše zahvaljujem umjetnicima bez kojih svega ovoga ne bi bilo i želim svima nama u očekivanju kiše jednu ugodnu večer. Hvala lijepo. Hvala Vladimir. Sada slijedi predstavnici naših glavnih donatora i sponzora. Ove godine nas opet prati Hrvatska elektroprivreda, naš glavni sponzor, a Kamen Pazin, kojemu smo u biti ovaj 43. simpozij je posvećen nedavno preminulom njihovom direktoru Karmelu Krebelu, koji je podržavao kiparski simpozij od samih početaka i 99% u biti kamena ovdje na Dubrovi je poteklo iz Kamen Pazina. Hvala im na tome. Tako da obratit će vam se prije gospodin Marino Roce, predstavnik Hrvatske elektroprivrede, a potom iz Kamen Pazina gospođa Ines ili Marcello, ako ovisi ko se dogovorio. Izvolite. Evo, dobar večer svima, pozdrav svima, evo, ovo lijepo sparno večer, ali na ovom lijepom području koje smiruje, koje daje dušu. Ja vas pozdravljam u ime HEP-a, u ime uprave HEP-a i predsjednika Frane Barbarića i u moje osobno ime. Evo, meni je drago, evo, prošle godine smo se aktivno uključili, ove godine smo nastavili, a i taj dio ćemo preći u tradiciju kako nam izgleda, jer dobro, HEP inače znate da prati kulturu, pa je i na ovom području gdje smo si susjedi, a i samim tim, kad su svi spomenuli koliko su uporne Teja i Renata, onda nastavit ćemo surađivati. I njima obećavam, evo, koliko rade nismo stigli da negdje malo sjednemo na miru
Ja im to stalno obećavam, ali još se nismo, ali sad nakon ovoga valjda ćemo naći jedan dan da malo popričamo na miru o svemu ovome što je prošlo i kako će biti iduća godina. Evo, ja želim i čestitam autorima. Nakon onog sporog puža ove godine smo prešli na neke malo, ali prekrasne, malo teže konstrukcije. Evo, ovaj prostor je predivan, lijep. Možda evo, vidim da je tu samo privremena rasvjeta, možda bi ga mogli obogatiti da bude i za noćno razgledanje i da ovaj prostor sa pogledom na prekrasni Labin daje obilježje Labinšćine i da daje ovu dušu da je mogu svi doživjeti koji prođu kroz Labin. Evo, hvala vam i uživajte večeras. Molim predstavnika Kamen Pazine da nam se obrati sa par riječi. Dobar večer svima. Lijep pozdrav organizatorima, gospođe Renati, te naravno autorima. Bez njih bi ova večer bila uskraćena za 3 nove skulpture. A rečeno je da je par skulptura na Dubrovi i nakon 43 godine negdje na 99%. Pa obzirom da sam ja predstavnik Kamen Pazina, ja ću nastojati da to bude 100%. Je tako. Naravno, mediteranski simpozij, sam naziv o tome govori. Materijali su naši domaći. Mi ćemo naravno kao Kamen Pazin, mislim da mogu reći u ime naše direktorice koja nije mogla, obzirom na okolnosti koje jesu, biti ovdje večera s vama, što bi joj naravno i po vokaciji i po svojoj struci, on je arhitektica za Ljubljanica u kamen. Naravno, za nas je ova godina posebno emotivna. Evo, prije 8 dana smo izgubili našeg Karmela. Ovaj moj simpozij posvećen, zato nemojte mi zamjeriti na emocije. Evo, hvala vam lijepa svima. Hvala lijepo. Prelazimo u posljednji blok ovog protokolarnog dijela. Ja bih pozvala predstavnicu Ministarstva kulture, gospođu Nevenu Tudor-Perković, da vam se obrati kratko sa par riječi. Dobar večer svima. Dragi umjetnici, draga Renata, draga Teja, poštovani gradonačelniče, zamjeniče župana i svi ostali. Hvala vam na ovom pozivu i na mogućnosti da ponovo s vama budem večeras prisutna na zatvaranju Mediteranskog kiparskog simpozija. Ovo neko naše poznanstvo koje je preraslo i veliko profesionalno, ali usudila bih se reći čak i prijateljsko poznanstvo. Nastavlja se od prošle godine i danas vidim mnoge one koje sam susrela prošle godine prvi puta. U ovim godinama u kojima nam zaista kultura znači izuzetno mnogo, kada smo razumjeli i shvatili koliko nam je važna kada ne možemo uvijek doći do nje. Veliko zaista postignuće Mediteranskog kiparskog simpozija da je održalo taj kontinuitet, da je prošle kao i ove godine nastavilo sa radom pod vodstvom naravno te Renate koja svojim znanjem, entuzijazmom, stručnošću i svim ostalim ljudskim i profesionalnim kvalitetama omogućio da ovaj kiparski simpozij nastavlja svoj put i dalje. On se razvija, kao što smo čuli, i na dislociranim mjestima. Nadamo se uskoro da će se i međunarodne veze ojačiti i da ćemo uskoro moći ugostiti i međunarodne umjetnike. To sve skupa znači da ono ponovo organski raste iz jedne davne ideje koja je bila toliko važna za ovaj prostor i s kojom se zaista Labin i čitavo područje može s ponosom ponositi.
Mi ćemo i dalje podržavati ovu manifestaciju kroz našu kontinuiranu komunikaciju. Nastojat ćemo da ona bude svake godine sve bolja, sve uspješnija, da u nju ugradimo sva znanja i iskustva koje imamo i mi u Ministarstvu kulture i kolege ovdje koje vode Mediteranski kiparski simpozij. Ja sam sigurna da u nekoj budućoj viziji će biti još mnogo stvari koje će se nadograđivati. Hvala lijepo svima na dolasku, doista se ovdje lijepo i ugodno osjećam. Ne osjećam se uopće protokolarno, nego dapače osjećam se izuzetno ugodno i to, ja mislim, govori također o jednoj kvaliteti ove manifestacije. Hvala lijepo. Zahvaljujem, Nevena. Sada pozivam Mladena Lučića, povjesničara umjetnosti i likovnog kritičara koji je autor predgovora katalogu 43. Mediteranskog kiparskog simpozija, da i on kaže nekoliko riječi. Izvoli, Luci. Hvala Renata, dobro večer svima. Ja naravno moram govoriti o sudionicima ovogodišnjeg 43. kiparskog simpozija, a to su umjetnici Eroš Čakić, Siniša Majkus i Mirko Zrinščak. Prvi puta se desilo da na istom kiparskom simpoziju de facto djeluju trojica ljudi iz iste regije, premda je Majkus malo priko Učke, ipak ga moramo priznati jer je u nekim limitima to još uvijek Istra po nekim starim kartama. Naravno radi se o matuljima, ali kažem, desilo se to i desilo se još jedna druga stvar, da sva tri umjetnika rade sa dva materijala, rade sa kamenom i rade s metalom. Takve koincidencije dovele su do novih rezultata, do nekih skulptura koje i progovaraju o težnji i tendencijama i stručnog savjeta i upravnog odbora Mediteranskog kiparskog simpozija, da ne bude više isključivo samo ovdje forma u kamenu, nego da se razni materijali, da se suvremenost približi, duh današnjice da se približi, da se reflektira i ovome parku na, naravno, primjercima koje rade pozvani i dobrodošli autori kao što su to i ove godine. Eroš Čakić je postavio svoja vrata, svoj veliki portal točno gdje treba, dakle na ulazu u sam park, s jedne strane gleda na Labin, s druge strane na Bijelu cestu, na one sjeverni ili koji je već vjerojatno ulaz u ovaj park, a skulptura se zove Vrata Nevere, a Nevera je tu jer prokop postoji, ovdje kruže vjetrovi i ti vjetrovi kada protutnje kroz tu skulpturu rade poseban zvuk, rade drugi dojam, izbacuju iz njene dvodimenzionalne monumentalne statike u jedan trodimenzionalni fluidni prostor i čestitam naravno autoru na odlično izvedenom radu. Mirko Zrinščak je radio do sada uglavnom u drvu. Mislim da mu je to prvi susret s kamenom, s metalom mislim da se susretao i prije, ali napravio je de facto ono što je radio u drvu. Radio je od one čuvene izložbe u umjetničkom paviljonu kad je prvi put pokušavao sa, ne samo pokušao, nego vrlo uspješno činio tordirane forme svojih velikih geometrijskih skulptura. Tako je sada napravio tordiranu formu u kamenu, napravio jedan dijalog između dvije forme, između dva oblika koji stoji ovdje upravo pored vas na ovom malom proplanku, na ovom malom zemljanom humku. I jednostavno te forme i funkcioniraju zajedno i međusobno diskutiraju i zovu na jedinstvo, simboliku i na jednu novu tu poetiku koju želimo u našem parku, što s novim materijalima, što s novim autorima koji itekako osjećaju ono što zovemo duh vremena. Siniša Majkus je učinio 18. dislociranu skulpturu u povijesti Mediteranskog kiparskog simpozija. Ona je smještena ovdje blizu u Vinežu na Krvovoj placi, na mjestu gdje je počeo rudarski ustanak, čuven kao Labinska republika. Ta skulptura je projektirana, u stvari ne bi ja to zvao skulpturom, ja bi to zvao spomenikom, jer radi se o replici rudarskog dimnjaka kojim je Siniša dao na vrhu svoj tač, svoj prepoznatljiv autorski rukopis u
vidu ornamenta željezne žice i koji, kažem, ponovo je ta korespondencija kamen metal prisutna, a još je jača korespondencija sa samim šohtom koji je u vrlo blizini, a ako dijagonalno povučemo liniju, onda i sa Lamparnom, gdje se isto nalazi dimnjak rudarski i gdje se nalazi šoht. Tako da imamo istu situaciju sa dvije strane i imamo, ako je to još uvijek imamo u pameti da je to na Krvovoj placi, da je sada 100-godišnjica Labinske republike, onda mislim da je i Mediteranski kimparski simpozij, a i Siniša Majkus dao specijalan dar, lijepi dar gradu Labinu u sjećanje na njihovu povijest i u sjećanje i u viziju njihove budućnosti sa svojom odličnom urbanom intervencijom. Ne bi više dulio, hvala vam na svima, hvala vam na prisutnosti i ništa, hvala. Evo, dobar večer svima. Nisam mislila govoriti, ima previše govornika, ali moram se zahvaliti, previše su me nahvalili tu. Sad ja moram reći hvala njima za financiranje, za podršku, svima koji su nam pomagali u ova 3 tjedna. Bilo je stvarno dinamično i odradilo se sve lijepo i uspješno po planu. Među vama su svi koji su nam pomogli, ja neću sad nabrajati, prepustit ću to Renati za kraj. Međutim, pozvala bi ako će u ime autora Evo Eros Čakić reći još 2 riječi. Hvala vam na strpljivosti, ali ovaj broj govornika isto govori o tome koliko je ovo veliki događaj. Dobro večer. Meni je, kao i mojim kolegama, izuzetna čast ove godine sudjelovati na ovome simpoziju, jer vjerovali ili ne, čekali smo godinama u stvari poziv na ovo mjesto koje je svima nama kiparima u stvari jedan od ljepših muzeja suvremene skulpture na otvorenom. Ove godine smo naišli na jednu fantastičnu organizaciju, na jedan suport koji se može samo sanjati. Ja sam imao sreće proputovati i biti na raznim simpozijima. Mogu vam zaista reći bez pretjerivanja da je ovo jedan od sigurno najkvalitetnijih, ako ne i najkvalitetniji. Opet ću ponoviti Teja i Renata, ali ne samo Teja i Renata, nego cijeli Labin, svi sponzori, donatori, zajedno sa Kamenom Pazinom. I eto da, pošto sam godinama i ja surađivao sa gospodinom Krebelom, želim ga se prisjetiti i zaista ovaj simpozij su mi od srca posvetili njemu kao čovjeku koji je zaista promovirao skulpturu u kamenu. Ove godine, kao što znate, kao što je Luc rekao, i teško je uopće bilo što pričati nakon onoga što je on rekao u vezi skulptura, ali dogodila se ta promjena, da se dogodila kombinacija raznih materijala. Nadam se da će se to događati u budućnosti i sa drugim materijalima, možda i nekim suvremenim tehnološkim inovacijama, ali vezano i dalje za kamen, tako da se spaja tradicija i suvremenost. Za divno čudo, eto, našli smo se Zrinščak i ja koji smo bili cimeri na Likovnoj akademiji i Siniša s kojim sam u prošlosti radio na nekim projektima i jako smo se dobro našli, bili smo odlična ekipa. Mislim da oni dijele moje mišljenje da smo zaista proveli 3 prelijepa tjedna ovdje u Labinu i ima jedna karakteristika koja veže cijelu našu priču, a to je da, eto, Siniša je onaj metalni dio konstrukcije napravio kod sebe u svom ateljevu. Zrina je to na Učki, ja sam to u društvenom centru Rojic u Puli i donijeli smo ga ovdje i uz pomoć neizostavnog Denija Krizmanića koji je jednostavno genijalac u obradi kamena i manipulaciji sa kamenom, uspjeli realizirati ovo što jesmo. Ja sam ponosan s ovim što smo učinili i zahvaljujem još jednom i organizatorima, svim Labinjanima, svima iz Svete Nedelje, iz Vineža, iz Kršana, iz cijele ove okolice što su bili ovako
ljubazni, fini i što su nas ovako ugostili. Hvala vam lijepa. Evo, sad završavamo. Ja zbilja moram nabrojati sve one koji nam pomažu. Znači, osim glavnih sponzora i donatora Hrvatske elektroprivrede, glavnog sponzora Kamen Pazina, Ministarstva kulture, Istarske županije, grada Labina, grada Pule, općine Sveta Nedelja, turističke zajednice Labin Rabac i turističke zajednice općine Sveta Nedelja. Tu je čitav niz dionika iz lokalne zajednice bez kojih ovo sve ne bi bilo moguće. Javna vatrogasna postrojba Labin, hvala puno. Molim jedan pljesak za njih, zbilja su nam na usluzi svaki dan. Dorijan Grubnjak, hvala vam puno. Brzo se Anke se storica je bilo. Tu je trgovačko društvo 1. maj koji su nam ove godine pružali snažnu tehničku podršku i u čišćenju i učinili ovaj park specijalno urednim. Rasim Halilović ponovo sa nama ove godine. Valama Riviera, hvala, Valfresco koji prate današnji catering i osvježenje. Ova logistika i transport kamena koji je nemalo u biti nemalo lak postići da sve dođe u vrijeme i bude postavljeno na vrijeme. Tu su transporti Sijan, Rakos, Derosi Metali, Trgometal, tvrtka Dekonte, tvrtka Holcim, Alkes, oni koji nas prate u hrani, znači Bukaleta, Jedinstvo Labin i udruge koje nam pomažu, udruga Mendula, Alfa Albona, tu je Goran sa svojim obrtom za čišćenje, tu su i naši kamenoklesarski obrti od Flavijana Škopca i Fabija Juričića i također Ivan Batičić koji nam je zbilja pomagao cijelo vrijeme za struju. Tako, hvala svima još jednom. Sa nama su ovdje i Tango Media koja znači, danas dokumentira i snima ovaj događaj i Mateo Gobo i naša dizajnerica Klaudija i Ana Tavić, u biti dizajnerski tim koji su učinile ovaj katalog i sve naše materijale ovako prekrasnim. Da ne duljimo dalje, idemo nazdraviti, idemo kraj stola malo se osvježiti. Ja bih molila našu mladu DJ-icu da podigne muziku i da se malo i rasplešemo kad smo već evo, ovako ovdje. Hvala svim gostima koji su došli, čak iz Zagreba, umjetnicima koji prate njihove kolege iz Pule, iz Rijeke, iz cijele Istre. Uživajte, ovdje smo do ponoć, moramo poštovati epidemiološke mjere i zabavimo se. Uživajmo. Hvala još jednom.